Dobar dan, braćo i sestre u Kristu. Dobro nam došli i na današnje proučavanje razumijevanja Kristovih evanđelja. Bok, Andrija, kako si nam danas? Super, kako si ti, Krešo? Ide pomalo. Kao što Dejan voli reći, nema ničeg posebnog. Spominjem njega jer kao što gledatelji i ti, Andrija, danas vidite, danas nema Dejana, nije s nama. Nažalost, nije ništa dobro. Problem je u tome što je imao tragični gubitak u svojoj obitelji. Zbog toga nije mogao sudjelovati na našem učenju danas. No, to su stvari koje nas čekaju sve u životu. Ukoliko smo sretni da imamo koga izgubiti. Teško, bolno. No, u svakom slučaju, ovo je trenutak da možemo prepoznati kako živimo kada nekoga izgubimo. Jer to se tako lako i tako često dešava. Zbog toga pozivamo i vas, braćo i sestre u Kristu, pomolite se. Dejanu treba snage, Dejanu treba podrške. Od koga će je primiti nego od Boga? Ukoliko izrazimo svoje uzdanje u Boga, bit ćemo samo jači mi i jača naša crkvena zajednica. Andrija, želiš li reći nešto o tome? Da. Isus je rekao, dosta ti je moja milost. I to je naša molitva za Dejane, za Dejanu obitelj, dok oni trebaju koračati preko onoga što se dogodilo. Nisu sami. Želimo, kao što si rekao, njima dati podršku u našoj molitvi. Isto tako nisu sami, zbog toga što Krist je sa Dejanom i kao Krist je rekao Pavlu. Isto tako, ta istina je za Dejana. Isus je rekao, dosta ti je moja milost. Mm-hmm. To je jedino što se možemo u istinu uzdati. No, što da radimo? Živjeti moramo i dalje činiti stvari koje Bog očekuje od nas. Možemo krenuti na proučavanje evo, ovog naslova kojeg imamo danas. Jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Kao što znate, to je u Luki. Tu je i navedeno 7. poglavlje 18. do 35. stih. No prije nego što krenemo u proučavanje tog teksta za danas, kako bismo uistinu razumjeli Kristovo evanđelje, njegovu dobru vijest za nas, jer jedinom upoznajući Krista i sve ljude oko njega, mi uistinu možemo spoznati vrijednost i važnost Kristovog evanđelja. Ono nam je tako dato u tekstualnom obliku. No, Andrija, hoćeš li nas, molim te, povesti u molitvu prije nego što krenemo u proučavanje? Yes, možemo se moliti. Dragi, milostiv Bože, hvala ti što si suveren, pun milosti, što čuješ naše molitve i što možeš učiniti po svojoj volji sve što je dobro za nas i za tvoju slavu. I zbog toga molimo se za Dejana, za Dejanu obitelj. Molim te, dragi Bože, daj njima sve što oni trebaju. Da ti možeš biti proslavljen, da Dejan i Dejanu obitelj, da oni mogu imati mir, snagu, i mudrost, tvoju mudrost. I hvala ti što znamo da Dejan nije sam sada. Ti si s njim i zbog toga možemo biti mirni u tome. Isto tako molimo se za naše učenje sada, kao uvijek, dragi Duh Sveti, budi naš učitelj, da možemo razumjeti ono što si ti nadahnu u svojoj riječi.
U ime Isusa Krista. Amen. Amen. Evo, kao što vidimo, danas smo u Luki. Nastojimo razumjeti tekst koji nam je dat u 7. poglavlju od 18. do 35. stiha. No prije nego što krenemo čitati taj tekst, možda bi bilo dobro da se podsjetimo kako smo došli do njega i što zapravo činimo kada čitamo ovako tekstove iz različitih evanđelja, iz različitih dijelova naših evanđelja koja smo primili, što zapravo pokušavamo napraviti. Tokom dugo vremena smo bili na govoru u gori. U govoru na gori. Naravno u Mateju. No poslije toga, kako smo završili, nakon duže vremena, koliko je to trajalo? 4-5 mjeseci, Andrija? Ja mislim više. Čak i više od toga. Toliko smo bili u govoru na gori, a kada smo završili s time, krenuli smo dalje sa 7. poglavljem Luke. Ljudi trebaju razumjeti zbog čega tako činimo, zbog čega čitamo na izgled, na preskokice. Većina ljudi kada čita Bibliju, čita jednostavno u kontinuitetu jednu knjigu, završi s jednim poglavljem, prelazi na sljedeće. I to je okej. To nije ništa loše. Da, to nije ništa loše. No postoji puno različitih načina čitanja Biblije. Jedan od načina je i kronološki. Kada pokušavamo odabrati one dijelove koji slijede neposredno nakon prethodnog teksta, neovisno o tome u kojoj se knjizi nalazi. Pošto su prva tri evanđelja sinoptička, znači jedno drugo nadopunjuju i nadograđuju i uistinu su srodna, slična i pisana u isto vrijeme, možemo lako prelaziti iz jednog evanđelja u drugo, znajući šta ćemo naći u drugom evanđelju, vidjeći kako se stvari dešavaju kronološki kroz vrijeme u slijedu, da bismo razumjeli što se zapravo desilo. To je jednostavno drugačiji pogled na jednu i jedinu Božju istinu. I Krešo, malo prije si rekao sinoptičko evanđele. Možeš objasniti gledateljima što to znači? Sinoptičko. Vrlo rado. To ću objasniti na onaj način na koji to uvijek objašnjavam mojim Romima ovdje u Hrvatskoj koje poučavam. Svi su čuli za sinoptičke meteorološke prognoze. Meteorologe ovdje nazivaju sinoptičarima. I svi to čuju, svi to znaju, ali im baš nije jasno što znači sinoptičko. Sinoptičko je pogled na jednu stvar iz više različitih uglova. U meteorologiji to znači da imaš razbacane po nekom velikom području, nekoliko država barem, mnogo različitih meteoroloških postaja. Svaka od njih mjeri tlak zraka, temperaturu i mnoštvo drugih parametara. I onda kada sakupiš sve te podatke na u jednu cjelinu, onda možeš na osnovu toga raditi prognoze kako će se vrijeme dalje razvijati. To su sinoptičke meteorološke karte. Sinoptički pisana biblijska evanđelja, prva tri, dakle Matej, Marko i Luka, za razliku od Ivana koji je pisan na drugi način i kasnije u drugo vrijeme. Bravo. Dakle, prva tri evanđelja jedno drugo uistinu nadopunjuju i nadograđuju. I u mnogo elemenata one se preklapaju. Mm-hmm. Opisuju identične događaje, samo gledane očima drugog očevica. Jedan je više primijetio jednu stvar, drugi je primijetio drugu stvar u istom događaju. I onda kada gledamo tumačenja ta dva ili tri različita očevica koji gledaju istu stvar, onda više saznamo o onom događaju koji zapravo želimo tumačiti. I isto tako, Matej, on je napisao u sili Duha Svetoga komu? Židovima. U sprebi, na primjer, s Markom. Marka, on je bio u Rimu, on je napisao u sili Duha Svetoga, Ne židovima. Isto tako, Luka, on je napisao u sili Duha Svetoga židovima i ne židovima. Mm-hmm.
So trebamo razumjeti taj kontekst, Krešo? Iako mi se sviđa kako su pisali, ocrtavajući svoj ljudski karakter. Yep. Naprimjer, u Luki ćemo uvijek prepoznati kako on gleda stvari kao liječnik. Yes. Vidi ljudsku bol, vidi yes. potrebu za izlječenjem, yep. sve takve stvari. Vidimo kako su to sve te tekstove pisali živi ljudi. Yep. Ne nekakvi, kako vi to u Hrvatskoj zovemo, vitražni sveci. Yep. Pokušavam se sjetiti engleskog imena za to. Stained glass windows. Windows, yep. aha, e da. Dakle, to su stvarni ljudi koji su uistinu živjeli, imali svoje probleme, imali svoje teškoće, imali svoje mane. Yep. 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 To često zaboravljamo. Vrlo često promatrajući bilo koga i sve ukupno povijesne likove u Bibliji, zaboravljamo da su to bili ljudi od krvi i mesa, prepuni mana kao i bilo ko od nas. Yeah, nisu bili roboti. Da, Duh Sveti je nadahnuo Božju riječ. On je izvor Božja riječ i on je zaštitio taj proces gdje Biblija je bila napisana. Ali, ti autori? Autori, pisci. Autori nisu bili kao roboti. Mm-hmm. Duh Sveti je upotrebio njihove karakteriste, atribute, gdje su napisali. So, kao što si rekao, Luka. On je bio liječnik i povjesničar. Mm-hmm. So, kad, i on je napisao židovima i nežidovima. Pokazati da Isus Krist je sin čovječe. Spasitelj za ne samo židove, čak i za nežidove. Usprebi sa Matejom, Matej je bio kao bivši carinik. Da. Organiziran, ok? I on je napisao židovima. Njima pokazati da je Isus taj Krist koji je stari zavjet je obećao. Hmm. Zanimljivo bi bilo vidjeti recimo Mateja u kolikoj mjeri on piše predano i odano da bi pokazao svojoj braći židovima da je on dostojan povjerenja, da on nije zao carinik kojeg svi trebaju prezirati. Da. Jer svako od njih je samo čovjek. Yep, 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 sa, yep, sa ljudskim yep. manama, sa ljudskim nedostacima. Yep, yep. So, na grčkom synoptic znači sin, na grčkom, to ne znači greh kao na engleskom, sun ili sin znači zajedno i onda optik znači pogled. Pogled. So, Matej, Marko, Luka su zajedno imali kao isti pogled o Isusom životu tu na zemlji. Da. Mm-hmm. Usprebi sa Ivanom, kao što si rekao, on je napisao kasnije i on je bio kao komplement ono što su oni napisali i isto mm-hmm. tako on je malo više kao novi stvar nam dao. Odlično. So. Samo da istaknem jednu stvar, da ljudi ne bi krivo čuli jednu tvoju riječ. Okay. Nije riječ o komplimentu. Riječ je o komplementu, nadogradnji. Ok, razlika je? Nisi ti rekao ništa pogrešno. Aha. Samo pazim da ljudi to ne shvate da je Ivan htio dati komplimente. Aha, bravo. Yes, nego yes, je yes. nadograđivao i davao drugi pogled. I vrlo važna stvar, davao je pogled iz drugog vremena. Iz svoje starosti zapravo. Yep. Bravo. Mm-hmm. Ok, super. Odlično. Tako da, sada znamo gdje smo, što radimo i znamo kako nastojimo vidjeti i razumjeti Kristova evanđelja. So, nakon što Isus je završio svoj propovjed na gori, već smo vidjeli, ne znam, u posljednje vrijeme što se dogodilo točno nakon toga. Isus je otišao gdje je krešao? Prvo je otišao na putu u Kafarnaum i tamo na putu u Kafarnaum je dobio poruku jednog satnika koji je tražio da mu Isus izliječi njegovog, vjerujem smrtno,
bolesnog slugu. Ono što je zanimljivo u tome je što nije osobno zatražio Isusovu pomoć, nego je zamolio židovske vođe, farizeje, da zamole Isusa neka on to učini za njega. Ono što je zanimljivo je to kako su ti židovski farizeji vjerovali da on to zaslužuje. Bio je dostojan. Zbog toga što je dobar. Dobar je njima, koristan je njima, sagradio im je sinagogu, voli taj narod i zbog toga je zaslužio. Yeah. A tako razmišljaju ljudi koji nisu primili dar spasenja. Traže jedino kroz zaslugu, misle da mogu doći do Božje milosti, do Božje ljubavi. A oni koji su uistinu spašeni, oni ne zaglave u takvim stvarima fokusa na svoja vlastita djela. Ja nisam dostojan. Upravo tako. Carinik je odmah rekao, nisam dostojan da uđeš. Ne, nije bio carinik. Kapetan, satnik. Bravo. Trebaš li pomoć u vezi sa hrvatskom jezikom? Ta hrvatsko jazik ja je sam, meni teški. Ja sam na raspolagnu za tebe. Odlično, hvala. No, vidjeli smo dakle u tom dijelu teksta kako je Isus spasio dva čovjeka. Vidimo potpuno spasenje našeg, pokušavam sada kao vic umetnuti carinika, naravno nije carinik, to je lapsus lingue jednostavno, našeg satnika. U duhovnoj realnosti, on ga je spasio. Jer vidimo kako on priznaje da nije dostojan, kako poštuje Isusa, ne želi da uđe pod njegov krov kako se ne bi okaljao, kako Isus suveren, da jednostavno kaže riječ i bit će izvršeno onako kako hoće. Znači, razumije da kao što on, satnik, a ne carinik, zapovijeda svojim vojnicima, tako Isus zapovijeda životu i smrti. I kako je taj satnik, ne Židov, kako je on došao do toga da je razumio da je tko je Isus bio? Bio je prijatelj sa Židovima i ti farizeji su mu prenijeli svoja učenja po svojim djelima, a? Bravo, a? Ne, kada bi primio njihova učenja, ne bi primio Božja učenja. Bravo. Dakle, isključivo po Božoj volji. Bio je preporođen Duhom Svetome. Da, yeah. Ukoliko je netko uistinu spašen, onda to može se desiti na taj način da... So Isus je spasio tog satnika u duhovnoj realnosti i onda isto tako si rekao da Isus je spasio nekoga drugoga. U fizičkoj realnosti. Isus je slugu zbog koga je taj satnik tražio da ga spasi. Ono što mi je zgodno su dvije stvari u toj ideji spašavanja tog sluge. Prvo, Isus ni u jednom trenutku nije rekao neka taj čovjek bude spašen. Nije otišao tamo i napravio nekakav ritual ozdravljenja na njemu. On je jednostavno rekao, evo, možemo pogledati, tako velike vjere ne nađoh u Izraelu. To je sve što je Isus o tome rekao. I o satniku? Jednostavno je čovjek ozdravio zbog toga što je Isus izrazio svoju volju. Ali ono što je rekao tim riječima, mogu samo zamisliti koliko je palo, udarilo na naše farizeje koji su stajali okolo. Bio je kompliment prema satniku. Da, ali siguran sam teška i grozna uvreda. Siguran sam da su se osjećali uvrijeđeno. Židovi koji su Boži narod, koji su ponosni na to što su odobrani od Boga, jedini na svijetu slijede pravoga i jedinog Boga. A ovaj kaže, tako velike vjere ne nađo u Izraelu. U čitavoj državi on nije našao veću vjeru nego vjeru jednog nevjernika, jednog nežidova. Yeah. Koji je dio okupatorske vojske, koju većina Židova mrzi. Rimski kapitan, koji je organizirao poreze od Židova za Rim. Mm.
Ako nastavimo ovakvim tempom, nisam siguran da ćemo danas dotaknuti danas. O čemu je žurbe, Krešo? Stvarno uživam? Uživim? Uživam, da. Uživam kad te čujem. Kako, ne stvarno, Krešo, kako si pun radosti objasniti ljudima o Kristu. So, hey, Krešo, ja mogu cijeli dan to čuti. Radost je stvarno na mjestu, jer ne objašnjavamo ljudima nekakvu visoku teološku istinu koja je dogma i koju treba jednostavno prihvatiti. Mi objašnjavamo živoga Boga, koji je čovjek i čovjek, poput nas, samo što ne griješi. Yeah. Tako da, kada vidimo Krista i njegov karakter koji je tako uzvišen zbog toga što je istovremeno i Bog, što činiti s time nego se radovati? Oh, yes, apsolutno, da. I o čemu još trebamo pričati? O politici, o sportu, o vremenu, ma hajde. So, ajde, samo pucaj, uživaj. So, nakon toga Isus je spasio tog satnika u duhovnoj realnosti i isto tako Isus je ozdravio te sluge? Tog slugu u fizičkoj realnosti. Mm-hmm. Što se dogodilo po Luki odmah nakon toga? Govoriš o odlasku na sljedeću dionicu putovanja? Kamo su krenuli dalje? Gdje on otišao? Isus je otišao nakon toga u Nain. Govoriš o tome? Velik grad, popularan grad. Ba, čuo si za Nain, središte kulture, otprilike kao, pazi ovo, postoji izraz u Hrvatskoj, kao Pušća Bistra. Ok, so razumiš što znači Bistra, kao... Pušća Bistra, to je kao ime mjesta u Hrvatskoj. Ne postoji to mjesto. Oh. Ali to se zove mjesto gdje je potpuno izgubljeno. Postoji Pušća, postoji Bistra. Ali kada spojiš to u jedno ime, to je izgubljeno mjesto da. Za koje gotovo niko nikad nije čuo i jako je daleko. So, vi Hrvati imate, ja sam to prepoznao, vi Hrvati imate neke fraze... o mjestima koje ne postoje, čak o ljudima koji ne postoje. Naprimjer, ova Bistra ne postoje. Kako se to zove? Pušća Bistra. Ne postoje. Ali to je neka fraza, svi razumijete. Svi znaju što to znaju. Okay. Isto tako, muju i fata, ko su oni? Muju i fata su po potrebi muž i žena. Čekaj. A Mujo i Haso, oni su već dva najbolja prijatelja. Sjećam se, dragi gledatelj, malo pauzu sad. Dragi gledatelj, kad Daniela i ja, kad smo na početku, kad smo živjeli tamo u Zagrebu, sjećam... 5 godina dok su pokušavali razumjeti Hrvate. Krešo. Ja, sjećam se, jedan Hrvat je počeo sa ovom vicu o tim ljudima. I malo sam razumio tada hrvatski jezik i Daniela ništa. So, trebao sam, provoditi sve. Ma, nisam i taj čovjek dok je nama objasnio taj vic, on se smije. Nisam imao pojma o tim ljudima. I Daniela, ona je vidjela kako sam trpio. Ona mi je rekla, ne brini se. Objasniti. Ma. Da? To je kultura pričanja viceva na Balkanu. Pričamo viceve kako bismo se razvedrili, kako bismo razvili odnose. Mnogi od njih su teški za razumjeti ljudima izvana. Dobro, razumijem. Da bi taj čovjek govorio o, ne znam, Banu Jelačića ili o Titu ili o Zagrebu. Ali, čekaj, vi imate vic ili najpoznatu frazu o mjestu koje ne postoji.
Bravo, ja to razumijem. Isto tako, vi imate vicove o ljudima, završi rečenice. A, neću reći da moje haso ne postoje. A. O, to je prokletstvo, ha? Da, to se ne smije reći. Sada bih ti mogao ispričati vic koji završava na njemačkom. Bosanski, o muji, nesto mujo. A završava, zenzi diza štat, das ist mujo. Vidiš li ovaj grad? To je mujo. Ok, možemo dalje sada? Ne znam kako smo ako otišli. Želiš. Da, ako želiš, možemo pričati viceve, imam ih pregršt. Čekaj, razmišljam. Ne. Hajmo dalje. So, nakon Kafarnaumal, Isus je putovao. Isus je išao u Pušću Bistru. Isus je krenuo u veliki i važan grad Nain. Koji je bio točno na putu u smjeru u kojem je išao. Nije. Bio je pokraj Nazareta, gdje Isus puta. Je odrasio, ali Isus nije otišao doma, nego u Nain. Zašto krešao? Ne znamo. Odnosno, ne bismo znali kada bismo čitali razloge koji su nam izravno dati. Bravo. No, kada čitamo što se tamo desilo i vremensku usklađenost, kada vidimo što se desilo u trenutku kada je Isus dolazio, mi shvatimo da je zapravo Isus išao u Nain u točno to određeno vrijeme kako bi tamo učinio ono što je tamo učinio. I što je učinio? Pomogao je ženi koja je bila u stanju dubokog očaja, jer je upravo sahranjivala svoga jedinog sina. I bila je udovica. Da. Bila je udovica, nije imala nikakva sredstva za život. Žena sama po sebi u tom vrijeme, ukoliko nije imala obitelj, djecu koja će se brinuti za nju, muža, ona je bila prepuštena doslovno sama sebi i uvijek je bilo pitanje hoće li danas imati što za jesti. Dakle, to je dubina očaja. I Isus je pokazao svoju božanstvenost. Uskrsio je njezinog sina. Mm-hmm. I Isus je pokazao toj ženi što? Isusovo ljubav. Ljubav? Nije pokazao samo toj ženi. Pokazao je zapravo svima nama. Yeah. Kakva je to velika ljubav? Ja razumijem zbog čega je ta ljubav koju je osjetio, ta sućut. Prema toj ženi koji je umro jedini sin. Znamo da je Isus sveznajući Bog i kako je on i tada znao kako će njegova majka patiti kada on bude uskoro ubijen i ležao mrtav u njenim rukama, baš kao što je ova majka sahranjivala svoga sina. I zbog toga Biblija nam kaže Isus može se osjetiti sve što mi doživimo. Zbog toga što on je to doživio. Nije se grešio. Ali možemo se osloniti na njega. Da. On ima moć i on se brine. I interesantno, Krešo, taj tekst nigde ne piše da on je spasio tu dobicu ili njezinog sina. Ne vidimo ništa nalik na našeg satnika koji pokazuje znakove spasenja. Ne vidimo ništa nalik na satnikovu molbu koju je uputio Isusu. Niti je žena, a naročito ne mrtav čovjek, nisu molili Isusa da oživi tog mladića. Nije očekivala ništa od Isusa, čak nije tražila ništa od Isusa. Jadna udovica je bila na nulu i odjednom Isus se pojavio. Milost. Da, to mi je savršena paralela sa tim, znači taj mladić koji je mrtav u tjelesnoj stvarnosti i u tjelesnoj stvarnosti nikako ne može tražiti da oživi, ne može zamoliti da oživi. Tako je i sa nama u duhovnoj stvarnosti. Bravo, Krešo. Ukoliko smo mi mrtvi, mi ne možemo zamoliti Boga, joj Bože, daj nas, molim te, oživi. Daj me, oživi, ja ću te slaviti, slijediti, ti si moj Bog. Yeah. Kada smo mrtvi, mrtvi smo.
Kao što taj mladić nije mogao bilo što tražiti ili bilo što očekivati, tako ne možemo ni mi kada smo duhovno mrtvi i odvojeni od Boga. Bravo, Krešo, super. To je super, super što si objasnio. Znači, propovjed na gori, nakon toga Isusovo sjedište, Karfanao, gdje je spasio tog satnika, gdje je izliječio tog slugu. Nakon toga Isus je otišao u najem i pokazao je svoju ljubav, svoju moć, gdje je uskrsio tog mladićog i gdje je pokazao ljubav prema toj ženi. Što se dogodilo nakon toga? Ne znam što se dogodilo nakon toga, ali znam što se dogodilo zbog toga i koja je neposredna posljedica ovih događaja. Bravo, Krešo. Izgleda naš tekst za danas i naravno nećemo završiti sve, zbog toga napisao sam prvi dio. Bravo. Interesantno. Ono što ćemo proučavati danas, to trebamo razumjeti kontekst. Isus je učinio nešto veliko. On je uskrsao tog mladićog. I odjednom tada mi čitamo kao posljedica toga ili što se dogodilo u tome. So, Krešo, ako želiš, možeš čitati cijeli tekst i ja ću brzo podijeliti tekst i onda možemo govoriti o tome. Samo da istaknem još jednu stvar. Braćo, sada vam je vjerojatno i jasno zbog čega smo tako temeljito napravili uvod i objasnili ova dva događaja koja su se desila u prethodnim učenjima iz naše perspektive. Dakle, to smo napravili zato da bismo vidjeli koji je smisao ovog teksta danas. Bravo, Krešo. Znači, sada kada čitamo Krstiteljevo izaslanstvo kod Isusa, to se desilo kao reakcija Ivanova. Bravo, kao reakcija. Bravo, Krešo. Na ove stvari koje su se desile uz Isusa, sa Isusom. Yep. Čitamo dakle 7. poglavlje Evanđelja po Luki, 18. stih nadalje. Za sve to javiše Ivanu njegovi učenici. Tada dozvan Ivan k sebi dvojicu svojih učenika, posla ih gospodinu i dade ga upitati. Jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? By the way, Ivan je bio Ivan Krstitelj. Hajmo dalje. To je zapravo prilično važno napomenuti. Sjećam se jednog mog učenja, na kojeg, čitavo učenje, čitava zapravo nedjeljna služba se fokusirala na to da razumijemo tko je koji Ivan u Bibliji. Bravo, da ih razlikujemo. I ljudi dođuše k njemu i rekoše, Ivan Krstitelj nas šalje k tebi da te upitamo, jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga. U onaj čas upravo iscijeli mnoge od bolesti, od muka i od zlih duhova i mnoge slijepe obdari vidom. I odgovore im, idite i javite Ivanu što ste vidjeli i čuli. Slijepi vide, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromašnima se propovijeda radosna vijest. A zanimljivo, ne puni im se novčanik, nego im se propovijeda radosna vijest. Bravo. Dobro. Blago onome koji se ne sablazni u meni. Kada su otišli Ivanovi poslanici, poče mnoštvu naroda govoriti o Ivanu. Što ste izašli u pustinju? Da vidite trsku koju ljulja vjetar? Ili što ste izašli? Da vidite čovjeka u mekim haljinama? Ne. Ljudi koji nose sjajne haljine i žive raskošno nalaze se na dvorovima kraljeva. Što ste izašli? Da vidite proroka? Da, kažem vam, još više nego proroka. On je onaj o kojem stoji pisano. Evo, šaljem svoga glasnika pred tobom, da pripravi put pred tobom. Kažem vam, između rođenih od žene nema većega od Ivana. Ipak je najmanji u kraljevstvom Božjem veći od njega. Sav narod koji je slušao i carinici podložiše se Božjoj pravdi i primiše Ivanovo krštenje.
a farizeji i pismoznanci odbaciše Božji naum i ne dadoše se od njega krstiti. S kim da usporedim ljude ovoga roda? Na koga su nali? Oni su kao djeca koji sjede na trgu i dovikuju jedno drugome. Mi smo vam zasvirali, vi niste zaplesali. Mi smo vam zapjevali tužaljke, vi niste plakali. A Ivan Krstitelj je došao, on nije jeo kruha i nije pio vina. Tada ste rekli, od đavla je opsjednut. Sin čovječi je došao, on jede i pije. A vi kažete, gle izjalice i pijanice, prijatelja carinika i griješnika. Ali mudrost priznaše kao pravednu sva njezina djeca. Amen, amen. So, interesantno, ova priča ili ovaj tekst je naravno o Isusu, ali isto tako je o Ivanu Krstitelju. I interesantno, Krešo, Ivan Krstitelj, taj koji je pripremao put za Krista, taj koji je krstio Isusa, on je imao pitanje. Jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Dobro si to rekao, imao je pitanje, ali da li je samo imao pitanje ili se pitao? Mi ćemo vidjeti. Super, super. So, naš tekst mi ćemo podijeliti ovako. Prva stvar, Ivan pita Isusa. Mi ćemo govoriti o tome. So, pitanje, kao Ivan je sumnjao u Isusa? Mm-hmm. Ili... Upravo tako. Yeah. Onda ćemo vidjeti druga stvar, Isus uvjerava Ivana. Treća stvar, Isus hvali Ivana. Ne zbog toga što Ivan je sumnjao u Isusa. Tajna, on nije. Mi ćemo to vidjeti. I četvrta stvar, Isus kori narod. I naravno nećemo sve završiti danas, ali to je kao pozadina. I ključna stvar je, trebamo vidjeti tko je bio Ivan Krstitelj, gdje je bio Ivan dok je imao ovo pitanje i zašto je imao ovo pitanje, jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Uh-huh. Želiš li da počnemo jednostavno odgovarati na ta tri pitanja? Ko, gdje i zašto? Misliš li da je to dobar smjer? Yeah, kako želiš. Ti možeš, kako sakaš. Ne smijemo zaboraviti našeg Dejana. Nema smisla, da, samo zbog toga što nemamo Dejana s nama, da se ne čuje makedonski jezik. Pa no. ja mogu, ej, ja razbiram. Razbiraš? Pa ma, je. Yeah. Ubavo. Yeah, možemo samo polako, možda par minuta, govoriti mm-hmm. o tome i onda sljedeći put možemo plivati malo mm-hmm. duboko? Dublje. Dublje, bravo. Mm-hmm. Odlično. Hajmo onda vidjeti. Idemo vidjeti tko je bio Ivan Krstitelj. Dakle, što ćemo reći o njemu? Odakle misliš da je najbolje da počnemo? Ja mislim ovako, ne želim žuriti o tome zbog toga što naš cilj nije kao da trebamo završiti neki dio, nego želimo objasniti gledateljima da oni mogu razumjeti. So, zbog toga, ako možemo, Krešo, zašto? Zašto je Ivan imao ovo pitanje? Aha, dobro. I
E onda mislim da možemo završiti tamo danas i to će biti brzo. Dobro. Samo da, da ljudi imaju, kak se kaže, ukus o ovom tekstu. Ljudi mogu kušati. Yeah. So, zašto je imao ovo pitanje? Da li je Ivan Krstitelj sumnjao da je Isus bio, you know, Mesija? Ma, mi znamo ne. Kako to znamo? Naš tekst što si čitao, Krešo, što je Isus rekao tim ljudima o Ivanu? Naprimjer, 24. stih. Isus je upitao, što ste izašli u pustinu? Da vidite trsku koju što? Ljulja vjetar. Prilično je zanimljivo. Ljudi u principu kada čitaju ovaj tekst budu zbunjeni. Budu zbunjeni otkud sada trska i vjetar. Kakva je to paralela? Bravo. Što to znači? Čovjek u mekim haljinama, takvi su na dvoru. Dakle, kada čitamo ovaj tekst i ne razumijemo što se tu zapravo dešava, budemo zbunjeni. No, problem je u tome, mislim, problem, stvar je u tome, što je krenulo od toga da je Ivan postavio Isusu jedno pitanje koje se može razumjeti kao uistinu problematično. Da, on je ljuljao, njegova vjera je ljuljala, ha? Da, zvuči kao da je bio poljuljan. Baš ali Isus trske. Kaže to, nije. Ha? Zvuči kao da je tražio utjehu. Nešto ugodno, olakšanje, kao ljudi u mekim haljinama. Bravo, Krešo. Sve to zbog pitanja, kada je Ivan pitao Isusa, jesi li ti uistinu Mesija ili smo se mi malo zeznuli, moramo čekati drugoga. Da. I zbog toga Isus je rekao narodu, što ste izašli u pustinu? Da vidite trsku koju ljulja vjetar? Odgovor, ne. Da, hoćemo li očekivati, dakle, želite li vidjeti, da li ste došli gledati kako je Ivan poput trske koja ljulja vjetar. U Hrvatskoj nema šanse. Yeah. Jedan jako dobar izraz za to. Okretati se kako vjetar puše. Bravo, bravo, Krešo. Ili, što ste izašli? Da vidite čovjeka u mekim haljinima? Ne. Ljudi koji nose sjajne haljine i žive raskošno nalazi se na dvorima, kraljevima, drugim rečima, Krešo? Znači, Ivan ne traži utjehu, ne traži ugodu, nego je uistinu ono što, kako i izgleda. Sjećamo se kako se odjevao. Yep. Odjevao se u kostri. Ivan, što je Isus rekao Ivan? On je bio vjeran, Božji čovjek. Što ste izašli? Treće pitanje. Da vidite proroka? Da. Naj prorok. Kažem vam još više nego proroka. Izgleda da Isus nije mislio da Ivan je kao sumnjao kao da je Isus Mesija. Mm-hmm. Ne. On je onaj, Isus je rekao Ivanu, o kojem stoji pisano Malahija 3. poglavlje 1. stih. Eto, šaljem svoga glasnika pred tobom da pripravi pred tobom put. I gle što Isus je rekao. Kažem vam, između rođeni od žena nema većeg od Ivana. Do tada. Mm-hmm. Znači, Ivan ne samo da je bio prorok koji je bio najavljen, nego su o njemu proroci govorili da će doći. On je bio subjekt proroštva. Znači, o njemu se prorokovalo. Yeah. Kako će doći i pripremiti put da. Pred Kristom. I Isus je rekao, najveći čovjek do tada. Zašto? On je imao tu čast pripremiti put za Krista. On je ispunio ono što stari zavjet je rekao o njemu. Yeah. So, mi vidimo, i zbog toga, dragi gledatelji, kontekst. Okay. Kako trebamo nadaknuti Božju riječ? Kontekst,
kontekst, kontekst. Trebamo razumjeti kontekst. I dobro, mi vidimo da Ivan je imao pitanje. I, you know, na početku to pitanje izgleda kao, uf, Ivan nije bio siguran da je Isus bio, you know, običan Mesija. Jesi li ti Mesija ili da čekamo drugoga? Da, ali kad tumačimo Bibliju sa Biblijom, točno u istom tekstu, mi vidimo ono što Isus je rekao o Ivanu, hello, točno nakon toga Ivan je imao to pitanje. To je uistinu odličan primjer u kojem mi možemo naučiti ne samo kako trebamo razumjeti ovaj tekst, nego taj princip koji naglašavaš, kontekst, kontekst i kontekst, u kojem vidimo koliko je opasno, koliko je štetno, ukoliko dozvolimo sami sebi ili drugim ljudima da izgovaraju stihove biblijske Božje riječi koje su nevezane uz ono što se govori. Koje nisu sasvim na mjestu u smislu konteksta. Ovdje nam Isus osobno kaže i štiti Ivana. I kaže, ne da on ne sumnja, on je najveći od svih ljudi rođenih od žene do tog vremena. Ok, onda Krešo, to je super, ali... Zašto je Ivan to uopće pitao? Zašto? I možemo samo možemo dati gledateljima mali ukus o tome i onda sljedeći put. Što je Ivan, kako je Ivan propovjedao Krešo i što je Ivan propovjedao o Mesiji? Luka, 3. poglavlje. I Krešo, molim te, kad Ivan je počeo svoje poslanje, 3. poglavlje, 3. stih, Krešo, možeš čitati do 6. Ja sam mislio da ćeš odmah pucati u glavu i otvoriti 7. stih. Ići ću tamo, ne brini se. Dakle, Krešo, kontekst, kontekst, kontekst. Počet ću sa sredinom 2. stiha. Yep. Tada dođe Božja riječ Ivanu, Zaharinu, sinu u pustinji. On prođe svu okolinu Jordana i propovjedao je krštenje obraćenja za oproštenje grijeha. Kako stoji napisano u knjizi govora proroka Izaije. 44. poglavlje u Izaiji, ajmo. Glas onoga što viče u pustinji. Pripravite Gospodnji put, poravnajte njegove staze. Svaka dolina neka se ispuni. Svaka gore i brežuljak neka se slegne. Što je krivo neka bude pravo, što je neravno neka bude radan put. I svako će tijelo vidjeti Božje spasenje. A ne izgleda da Ivan je luleo kao vjetar, ha? Ovo je prilično određeno i jasno. Hajmo dalje, 7. stih. A ovako je on govorio o mnoštvu koje je dolazilo da ih kristi. Svi će biti spašeni, sve će biti dobro. Krešo, ne kristi, krsti. Da ih krsti, da. Ti si rekao kristi. Kristi. Da. Lapsus. Trebaš li pomoć u vezi sa hrvatskom jezikom? Kao što sam rekao, ta lijepa naša hrvatska jezika. Ok. A ovako je on govorio o mnoštvu što je dolazilo da ih krsti. Leglo zmijsko. Ko vam je kazao da biste mogli umaći gnjevu što dolazi? Joj, čovjek je bio kao nesiguran čovjek, bio kao mekan čovjek. Jednu stvar možemo sigurno biti. Nije bio Amerikanac. Ovo nije politički korektno. Wow! Čekaj, ne Krešo. Bog kaže, osveta je moja. Znam da ćeš me dočekati na iza troška. Znam da ćeš me dočekati i pitati stvari poput govoriš li ti hrvatski? Trebaš li pomoć? Ok, so lego zmijsko. Ajmo dalje. Lego zmijsko.
tko vam je kazao da biste mogli umaći gnjevu što dolazi? To je govorio o farizejima koji su se dolazili krstiti. Rodite plodovima dostojnim obraćenja. Dakle, moraš roditi plodovima, ali ne zato što plodovi su ti koji te spašavaju, nego ćemo po njima vidjeti jeste li obraćeni ili niste. Ne govorite u sebi, imamo Abrahama za oca, jer kažem vam, Bog može Abrahamu podići djecu iz ovoga kamenja. I zanimljiva stvar, mi smo ta djeca, podignute iz kamena, podignute ni iz čega. Bravo, Krešo, da. Već je sjekira položena na korijen drveća. To znači da sudbina strašna čeka židovski narod. Suđenje. Suđenje. So mi vidimo u ovom tekstu, on govori o spasenju, obratite se, isto tako on govori o suđenju. Hajmo dalje, dolje, Krešo, 16. Svako drvo koje ne rađe dobra roda, sjeće se i baca u ogaj. Zato što ne rađa dobra roda. Ne, zato što je loše drvo. Tako, yes. I hajmo 16. stih, Krešo, a Ivan izjavi svima, možeš čitati? Ja vas krstim samo vodom, ali dolazi jedan koji je moćniji od mene. Ja nisam dostojan odriješiti remenja na njegovoj obući. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. On će vas krstiti, on govori o Isusu, Duhom Svetim, to znači spasenje, i ognjem, to znači pakao. Kako to znamo? Čitaj, molim te. Vijačom u ruci očistit će svoje gumno, pšenicu će se kupiti u svoju žitnicu. Znači, oni koji su izabrani na nebu i? A plijevu će sažići u neugasivu ognju. Nevjernici u paklu. Ok, so, što Krešo objasni svima? Ivan Krstitelj. Što je on propovjedao o Kristu? Bio je uistinu beskompromisan. Govorio je neuvijeno i vrlo izravno. Isus, spasitelj, Mesija, je strašni sudac. On donosi sa sobom spasenje, kojeg vidimo u Duhu Svetome. U tome što govori o pšenici koja će biti skupljena u žitnicu. Ali isto tako govori o njemu koji dolazi sa ognjem, koji će svu plijevu sažeći u neugasivu ognju. Nije samo spasitelj, nego je isto tako sudac. Ivan Krstitelj je propovjedao, on je očekivao da će Mesija spasiti ljude i suditi ljude. I to se i dogodilo, zar ne? Jesi li ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Zašto je to upita? Zbog toga što je znao tko je Isus Krist. Znao je da on dolazi spasiti svoj narod i proglasiti strašan sud, prokletstvo, na onima koji nisu u njegovom narodu. I što je vidio? Ja. Vidio milost. Je spasenje. Milost. Nije vidio što? Prokletstvo. Nije vidio pakao. Nije vidio strašan suđenje. Sud. Mi znamo, zbog toga što cijela Biblija je gotova, mi znamo Isus je došao prvi put spasiti, pokazati svoju milost. On će doći drugi put suditi, okay, pokazati svoj gnev. Ivan je to stavio zajedno. Da, on nije znao ništa o drugom dolasku. On je znao da Isus dolazi, znao je što će se desiti i kada je vidio da se neke stvari ne dešavaju, da nema strašnog suda, bio je zbunjen.
Ne. Što se to dešava? Yeah, okay. Isus, ja čujem puno o svojoj milosti. Čuo sam da ti si spasio, čekaj, jednog satnika? Da si je zdravio njegovog slugu? Da si uskrsio sina udovice? Gdje je suđenje? I gdje je Ivan bio kad je imao ovo pitanje? Možemo čitati, Krešo, 19. stih. 19. stih kojeg poglavlja, oprosti? Trećeg. Aha, trećeg poglavlja. Dobro. Četverovlasnik Herod, koga je Ivan bio ukorio zbog Herodijade, žene njegova brata i zbog svih drugih sramota, doda povrh svega toga i ovo. Baci Ivana u tamnicu. I možemo govoriti o toj pozadini sljedeći put, ali gdje je Ivan bio, Krešo, dok je imao ovo pitanje? Dakle, bio je ne baš izoliran, ali je bio definitivno u tamnici. Što znači u dubokom zatvoru. Ono što vidimo, isto tako vidimo i u našem 7. poglavlju, kako je slao i primao učenike. Tada dozvani Ivan k sebi dvojicu svojih učenika i posla i gospodinu, dakle i 18. Za sve to javiše Ivanu njegovi učenici, tako da je Ivan definitivno bio u zatvoru, nije imao slobodu kretanja, ali je ipak primao posjete. Između ostalog svojih učenika koje je mogao slati da ispituju što se zapravo dešava. Nisu imali mobitel tada, nisu imali internet, email, nisu imali, you know, avione i tako dalje. So, kako je Ivan mogao znati o stvarima što je Isus učinio dok Ivan je bio u tamnici? Slušao je o tome. Njegovi učenici su došli, oni su vidjeli, čuli su valjda Isusovu propovjed na gori, onda su vidjeli ili čuli su o tome što Isus je učinio u Kafarnaumu u Najini. I oni su to rekli Ivanu i jadan je bio zbunjen. Joj, jesi ti onaj koji treba doći? Ja čujem puno o tvojoj milosti. Gdje je tvoje suđenje? Ja sam u tamnici. Čekaj, ti si još u Galileji, nisi dolje u Jeruzalemu, nisi na tvom prijestolu. Čuo sam da Farizeji, pismoznaci, oni ne želi se pokoravati prema tebi. Ja sam propovjedao o tvom spasenju i isto tako o tvom suđenju. Gdje je suđenje? Jesi ti onaj koji treba doći ili da čekamo drugoga? Upravo tako. Tu vidimo kako Ivan je samo čovjek. On nije Bog, on nije sveznajući. On zna što mu je rečeno. Zna što treba prorokovati. Kao I od tada nije imao novi zavjet. Kao mi imamo. Da. Znači, on je dobio svoj zadatak od Boga, izvršavao ga je, širio je njegovu riječ, širio je istinu od Boga. I u nju se potpuno pouzdao. A ona se nije ostvarila u ono vrijeme u kada je on očekivao. Joj, Krešo, ja to ne razumijem zbog toga što to se nikad ne događa sa mnom. Sve stvari se dešavaju u pravo vrijeme. Joj, kako smo mi krivi. Kao Ivan je bio. Isto, želimo povezati sve. Dragi Bože, ja tražim biti pobožan, ja proučavam tvoju riječ, ja služim tvojim ljudima. Evo ti jedan vic. Bože, daj mi strpljenja, ali odmah.
I onda kad ne dobimo to odmah, jesi ti ona ili? Molio sam se, ne radi. Okrenuo sam prekidač, ništa. So Ivan nije sumnjao da je Isus bio običan Mesija. I mi ćemo sljedeći put vidjeti više o tome. Nego čovjek bio zbunjen. On je očekivao spasenje i suđenje u istom vremenu? U isto vrijeme, upravo tako. U isto vrijeme. Mi razumijemo, zbog toga što mi imamo novi zavjet, da Isus je došao prvi put spasiti, on će doći drugi put suditi. Upravo tako. So, to je ukos za sljedeći put. Eto, braćo i sestre, sada znamo od čega će se sastojati naš sljedeći objed. Ovog je ukusa. Hvala ti, Andrija, na tome. Uistinu je... Ovo nije kompliment tebi. Ne brini se, ako želiš mi da, ako slagaš mi dati, ajde. Milo, ti si samo čovjek, ha? Htio sam reći, uistinu je čast proučavati Božju riječ. I onda sam pomislio, ne, ljudi će pomisliti da kažem da je uistinu čast proučavati s tobom. Zadovoljstvo je proučavati s tobom Božju riječ. A čast je proučavati Božju riječ. Čast je da imamo priliku. I tu se nalazi jedan silan blagoslov koji mnogi od nas ne primjećuju. Ljudi u svom životu misle da su siromašni. Govorim o tjelesnom bogatstvu. Mi smo i fizički strašno bogati ljudi. Mi, svako od nas, može izdvojiti i nekoliko sati ukoliko to baš želi. Svaki dan. Kako bi proučavao Božju riječ. Znači, možemo izdvojiti, toliko smo bogati, slobodni smo, odvojiti i organizirati svoje vrijeme kako bismo proučavali Božju riječ. I to činimo sa lakoćom. Jesmo li bogati ili smo siromašni? Super. Yeah, bravo. Odlično. Još jednom hvala ti, Andrija. Zadovoljstvo je imati priliku biti ovako bogat, proučavati Božju riječ, dijeliti ju sa braćom i sestrama. A vi, braćo, sestre, nastojte i vi isto tako razumjeti i primjenjivati Božju riječ u svojim životima, jer to je najveće blago koje ima. I oni imaju zadaću. Oni trebaju proučavati ovaj tekst za sljedeći put. Biti spremni. Fino. Ja ću uzeti olovku i plus, minus. Bravo. Ok. Odlično. Andrija, hvala ti najljepša. Braćo i sestre u Kristu, ostajte mi dobro. Do sljedećeg druženja. Vidimo se sljedeći put. Bog svima.